Tribina PDP-a u Debeljacima bila je najveća do sada na kojoj se okupio ogroman broj mještana koji su pokazali snažnu podršku Drašku Stanivukoviću i njegovom timu, saopšteno je iz PDP-a. Stanivuković je naglasio konkretne rezultate rada u ovoj mjesnoj zajednici. Debeljaci su važna mjesna zajednica. Niko prije nas nije radio modernizaciju glavne saobraćajnice. Završili smo prvu dionicu, a radimo i na drugoj, koja će stići do mjesne zajednice i škole, rekao je Stanivuković, ističući značaj infrastrukturnih projekata. Stanivuković je dalje istakao ulaganja u osnovne komunalne usluge koje su bile zapostavljene više od 30 godina. 30 godina niko prije nas nije ni pogledao ovo naselje, ali mi ćemo nastaviti da radimo, odlučno je poručio Stanivuković potvrđujući svoj plan za budućnost. Ova tribina je još jednom pokazala da mještani Debeljaka vide u PDP-u stranku koja radi za njih, a ovi rezultati obećavaju i veliku pobjedu na predstojećim izborima, dodaju iz ove partije.